Pa i financije i interna revizija su na neki način komplementarne funkcije i kao i kod svake dobre suradnje najvažnije je komunikacija i međusobno uvažavanje. Bitno je da se shvati da jedna i druga funkcija imaju svoju ulogu u korporativnom upravljanju, da one međusobno surađuju, da jedna drugu uvažavaju. One su važni čimbenici u razvoju korporativnog upravljanja. Financije su važne kao menadžerska funkcija koja nadzire rizike financijskog upravljanja i rizike financijskog izvještavanja. S druge strane, interna revizija je neovisna funkcija koja potvrđuje na neki način relevantnost i pouzdanost informacija koje uprava dobija od financija, a koje služe za donošenje poslovnih odluka. Pa to je teško reći. Za takvu ocjenu trebalo bi provesti nekako cjelovito istraživanje tih dviju funkcija, odnosno njihove suradnje. Iz nekih poduzeća koja ja poznajem, financije i interna revizija dobro surađuju. Možda je tu više problem u činjenici da je interna revizija još uvijek nije dovoljno prepoznata kao neovisna funkcija, kao funkcija koja pruža uvjerenje, uvid i daje nekakvu neovisnu procjenu sustava internih kontrola i na neki način pomaže i podržava financije u njenom djelovanju u sklopu korporativnog upravljanja. Pa danas više u ovako jako promjenjivom okruženju više nije dovoljno oslanjanje samo na financijske informacije. Neki od velikih skandala povezanih s korporativnim upravljanjem upravo su posljedica nekih nefinancijskih djelovanja, a ne samo financijskih informacija. U tom smislu važno je da kroz suradnju financija i interne revizije na neki način uprave i nadzorni odbori, oni koji se bave nadzorom ostvarenja strateških ciljeva, dobiju cjelovitu sliku i financijskih i nefinancijskih informacija koja im na neki način može pomoći u ostvarenju strateških ciljeva, vizije kompanije, da uprave i nadzorni odbori znaju gdje se stvara ta vrijednost, da im financije i interna revizija pomognu u tome da vide koja je to vrijednost, koji su čimbenici stvaranja vrijednosti kako sada, tako i neka predviđanja za budućnost.